U ovom videu ću vam pokazati kako izgleda moj stan u Irskoj u kojem sam proveo skoro 4 godine i na kraju videa ću vam objasniti koliko sam ga zapravo plaćao. Pozdrav ljudi, hajde da vam pokažem stan. Sad, prije nego što odem u one druge dvije sobe tamo, pokazat ću vam prvo ovaj manji dio ovdje. Mala kupaonica. Glavna stvar koju ćete primijetiti u svim irskim kućama, i to ne znam zašto je da su im topla i hladna voda uvijek odvojeni i nemaju onu miješalicu. Tuš jedini koji ima to je zato što ima ovaj električni grijač vode. Kada tu mali omarić sa stvarima, vrata koja škripe. Tu odmah pored kupaone je bojler sa par stvari, dosta malo, ali to nije toliko interesantno. Evo mi rađe u spavaću sobu. Na putu do spavaće sobe imamo ovako malu ostavu isto sa stvarima, cipelama, možda se baš dobro ne vidi, ali to obično stavljamo s kramu koja nam smeta. Veš, pegla i takve nekakve stvari. Ajmo mi u spavaću sobu. Ok, inače tokom dana ja radim ovdje i onda se nakon posla prebacim u dnevni boravak. To radim sve ovo za posao, tu su mi nekakvi podsjetnici i stvari koje moram napraviti, novci koje si pišem i to, ali inače tu držimo stvari. Čarape, gaće, ormari sa robom, Dejno, moje, sve fino složeno. Koferi, posteljina. I tu je još par nekakvih stvari, ogledalo jedno. Ovaj krevet smo morali zamijeniti, bio je jedan manji koji je bio dosta star, potrgan i htjeli smo jednostavno kupiti novi. Ovdje imamo još jedno malo onako ormar za stvari, jel? Tu nam je prozor, pogled van, vidite da nisu baš nešto veliki prozori i vidjet ćete još jednu stvar, da većina irskih prozora ima samo ovu opciju da se na kip otvori. Vidjeli smo kod susjeda da imaju onu opciju da se širom otvore, a oni su kupili nove. Sad, grijanje imamo na struju, obično u Irskoj imaju ili na struju ili na ulje i iza kuće imaju onako velike tankove u kojima drže ulje. Mi imamo ovo na struju, tako da nam je račun za struju malo veći radi toga, ali hej, brzo se zgrije i funkcionira. A sad ću vam pokazati dnevni boravak i kuhinju. Sad, ovaj dio mi se zapravo u cijeloj ovoj priči najmanje nekako sviđa. Frižider je ok, isto je malo stariji, ali kuhinjica je dosta mala i obično kad kuhamo ovdje nema puno mjesta ovdje da se rasporede stvari, tanjuri, lonci i to je malo onako naporno. I još jedna stvar, Irci vam obično ovako u kuhinjama imaju isto kao i u američkom sistemu, imaju vešmašine u sred dnevnog boravka ili kuhinje. Ovo ostalo je dosta standardno onako. Tu imamo nace, začine, stvari s kojima kuhamo, napa, da ide para i dim od kuhanja, začini. A tu imamo suđe. Onda kupili smo si aparat za kavu, zato što nam je to fora onako ujutro napraviti se. Ovo je radni stol, obično nakon radnog dana u firmi, se prebacimo ovdje u drugu sobu i nastavim dalje raditi na svom YouTube kanalu, to jest YouTube kanalima koje hvala što pratite, jel? Iako što vidite upravo se jedan video rendera ovdje. Ovdje imamo i one stala koje mi koriste za svjetlo za YouTube video da se bolje vidi. A ovdje imamo moćni kalendar o kojem sam pričao u jednom videu.
Tu se obično pratim šta se događa kroz godinu dana, ciljevi, planovi, ideje i šta će se događati još do kraja. I naravno dnevni boravak je spojen sa kuhinjom. Tu imamo dosta onako stvari vezanih za čaše, kave, čajeve, hrpu papira na ovim donjim policama tu. Ovdje se držimo voće i recimo mentu koju pokušavamo uzgajati, jel? Ovdje ima isto hrpa različitih stvari, od cuge, snacksa, knjiga, svega i svačega, nekakve uspomene sa putovanja. Moja TARDIS kasica prasica. Torbe za putovanje, karta koju ćemo vam pokazati šta smo sve proputovali kroz zadnjih par godina u Irskoj. I naravno, zona za relax ovdje na kauču. Nemamo televiziju jer nikad nismo htjeli kupiti, tako da obično prebacimo jedan od laptopa ovdje i na stolu ću onda gledamo filmove, serije ili šta nam se već gleda. A ovdje imamo jako puno bilježnica i papira jer znate da ja cijelo vrijeme nešto pišem, često i čitam nešto, tako da ovo je dosta koristan dio. Ovdje imamo ogromnu pilates loptu protiv koje sam ja zapravo bio cijelo vrijeme. A na kraju mi je zapravo super jer nakon toliko sjedenja za računalima, super onak malo se ispraviti leđa. E sad, danas imamo sreće i vrijeme, ok, vidite tu i tamo koji je oblak, ali obično u Irskoj stalno pada kiša, jel? I onda nije baš toliko lijepo. Još jedan minus sa ovim stanom je zapravo to što smo u centru i Killarney je dosta onako turističko mjesto. Stalno budu ljudi ovdje i često budu pijani pa onda rade buku ovdje po noći ili u sred dana neka čak, tako da to su neki minusi stana. Ali generalno je lijepo zato što imamo lijep pogled, puno svjetla i u centru smo za minutu, dvije, tako da to nama odgovara. Ajmo sad do onog dijela koji je svima zapravo najinteresantniji, koliko to košta. Ovaj stan ima otprilike 60 kvadrata, malo je onako grbav tako da ne možemo točno izračunati, ali toliko nam je stanodavac rekao da je. Cijena zapravo nam se 3 put mijenjala i navodno da sad će se još jednom promijeniti. Uglavnom, kad smo došli je bila oko 180 eura tjedno. Onda nam se drugu godinu povisilo to na 190 eura. Onda za vrijeme COVID lockdowna i smanjio nam je cijelo za nekakvih 40-50 eura, tako da smo tu za vrijeme COVID lockdowna plaćali oko 150-160, tu negdje je bilo, ne sjećam se točno. Onda naravno sad kad smo se vratili, kad su lockdownovi nestali, kad su ih maknuli, nam je vratio opet cijenu na 190. Znači mi stan plaćamo 190 eura tjedno. To kada izračunate ispadne vas oko 760 eura mjesečno, ali svaki mjesec naravno je drugačije dugačak, jer neko ima 4 tjedna, neki 5 i onda ajmo reći da kad se izvuče prosjek to je još 100 eura više, znači nije 760 nego 860 eura mjesečno. E sad, to je samo za stan za smještaj. Šta je sa ovim ekstra troškovima? Pa, ajmo ovako. Prvo, u Irskoj se ne plaća voda. Znači, tu je voda besplatna, to ne plaćate ekstra. I nemamo komunalije neke koje ekstra plaćamo, to nam je ili uključeno u cijenu ili zapravo nismo realno nekako iskomunicirali sa stanodavcem. Mislim da je to onako jednostavno u cijeni. I još su dvije stvari tu, internet i struja. E sad, ajmo prvo za internet. Tu imamo sreće jer naš stanodavac zapravo ima jedan mali dućan ovdje u blizini i onda mi zapravo njegov internet koristimo za džabe. To nam je onako uskočio i rekao, to ne morate plaćati, to vam ja dam. E sad, to nam je besplatno, ali zato nam je struja dosta skupa. Uglavnom, daću vam nekakav prosjek jer naravno po ljeti je jeftinije, ali po zimi je naravno skuplje, jel? I pošto se tu sve na struju grije, mi nemamo ovo na ulje, što je po meni super jer bez to obično ljudi koji imaju ulje moraju naručivati ekstra da im dođe ta cisterna, da im se to napuni i to je onda problem s time. Ovo je možda malo skuplje, ali nekako jednostavnije. Uglavnom, kad smo došli isto bilo jeftinije i unazad godinu dana su cijene struje zapravo dosta porasle tu u Irskoj. Mi smo bili inače plaćali oko 100 eura mjesečno, a od ove zime nam se povisilo i sad plaćamo otprilike 200 eura mjesečno. Naravno, to je bilo za vrijeme zime kad je najskuplje, tako da to vam govorim ovaj najgori slučaj. Za vrijeme ljeta se zapravo uopće ne grijemo, samo za grijanje, za tuš, za vodu, za pranje i takve stvari, jel? Tako da to ispadne negdje oko 100 eura onda po ljeti. Što znači da u najgorem slučaju
860 eura za smještaj i 200 eura po zimi za struju. Mi plaćamo stan oko 1000 eura mjesečno, po ljeti onda to za 100 eura manje radi struje, znači 960 otprilike ispadne. E sad, da li je to dobra cijena, da li je to loša, kako se to uspoređuje sa ostatkom Irske? Pa, Killarney je inače malo iznad prosjeka što se cijena tiče, nije ko Dublin, nije ko Cork, ali je za razliku od ovih manjih mjesta okolo skuplji, zato što je turističko mjesto i tu dolazi puno turista stalno i tu su cijene malo više. Ali, mi smo došli pred nekoliko godina i zapravo se nama cijena nije toliko puno povisila. Sad, zadnji put kad smo pričali sa stanodavcem, pričamo nešto o tome da bi možda otišli iz ovoga stana i on je rekao da će se cijena povisiti. Pitali smo ga na koliko, čisto onako informativno, i rekao je pošto su svugdje zapravo u Irskoj cijene nekretnina porasle, jel? To sigurno znate da je užasno teško u Irskoj naći smještaj. Napravio sam bio jedan stari video o tome koliko je zapravo teško naći, kako zapravo naći nekretnine u Irskoj, i tu sam spomenuo kako su zapravo ne samo cijene stalno išle, nego da zapravo ni nema toliko nekretnina da bi ih se kupilo i iznajmilo. I rekao je da će vjerojatno dići cijenu na preko 200 eura, tako da ajmo reći da bi ovo koštalo 200 eura za smještaj plus 100 eura za struju, nekakvih 300 eura bi to onda bilo mjesečno od sada, jel? Znači sada je negdje 2022. Vrlo vjerojatno će to onda krajem godine podići opet, jel? Tako da, evo, to vam je otprilike pregled koliko nas košta smještaj mjesečno, koliko su ove režije i vidjeli ste stan kako izgleda, malo onako MTV Cribs stil. Nadam se da vam se svidjelo, bacite pogled na ostale videe na kanalu, subscribeajte ako niste i vidimo se u sljedećem videu, ljudi, pozdrav!